Današnju sjednicu Hrvatskog sabora vodio je predsjednik kluba HDZ-a, ne predsjedavajući Hrvatskog sabora, ne potpredsjednik Hrvatskog sabora, već upravo predsjednik kluba HDZ-a. To je činio u maniri pravog stranačkog čovjeka, na kraju se je naklonio svom predsjedniku, digao i čestitao mu. Na kraju je dozvolio da sa druge strane aplaudiraju jednako kao što su sa prve strane prvotno ljudi negodovali. Dakle, ono čemu smo danas svjedočili u Hrvatskom saboru nije razina koju zaslužuje Hrvatski parlament, nije razina niti parlamentarizma, niti demokracije. Danas je grubo prekršen poslovnik, danas je od strane takozvanog predsjedavajućeg, ponavljam, predsjednika kluba HDZ-a, povrijeđen poslovnik na način da je onemogućeno članovima oporbe, saborskim zastupnicima, da izraze zahtjev za stanku i da govore iako su se pravovremeno prijavili. Tako da je legitimno da je oporba na to negodovala, legitimno je da je kršila poslovnik ponovno, ali legitimno je i da je iskazala svoje nezadovoljstvo. Što se tiče kluba socijaldemokrata, mi smo došli danas u parlament saslušati što će predsjednik reći. Bili smo spremni na sve njegove hvalospjeve i bili smo naoružani argumentima. Sada se nalazimo u situaciji da prvo što trebamo učiniti je tražiti stanku. Stanku od najmanje sat vremena kako bismo pročitali transkript onoga što je on izgovorio i kako bismo uopće argumentirano mogli odgovoriti na njegove teze koje je možebitno danas u parlamentu izrekao. Ponavljam, ovo što smo danas doživjeli jednostavno je sramota, ne bi se trebalo događati ni s jedne ni s druge strane i naša poruka na neki način je da se na silu ne može ništa, na silu se ne mogu ni dobiti izbori. Ali činjenica je da niste sudjelovali u činjenica je da smo bili u sabornici, činjenica je da smo bili na svom radnom mjestu, činjenica je da smo u nekoliko navrata potpredsjednica kluba, potpredsjednik kluba i ja kao predsjednica kluba izašli do predsjedavajućeg i tražili da reagira. Činjenica je da smo uzdigli svoje palice u zrak i tražili sve institucionalne metode da reagiramo na ono što se u parlamentu događa sukladno poslovniku. Činjenica je da se na to predsjednik kluba HDZ-a oglušio, da nam nije omogućio da iskoristimo svoje poslovničke mogućnosti i da smo mi unatoč tome ostali u sabornici, sabornicu nismo napuštali, ali jednako tako nismo niti išli ispod razine ispod koje inače ne idemo, nismo kršili red i mir u sabornici, nego smo pokušali saslušati kako bismo mogli argumentima odgovoriti na izvješće premijera. Što ste u tom lupanju mogli čuti? Pa evo, kao što dobivamo informacije sa terena, građani su mogli čuti puno više od nas ovdje u sabornici, jer navodno na televizijskom prijenosu se je čulo što premijer govori. Dakle, ovo je jedna vrlo neugodna situacija za zastupnike. Mi smo danas poniženi kao zastupnici jer smo onemogućeni da svoj posao radimo kvalitetno i da zastupamo interese građana. Interesi građana nisu samo sa vladajuće strane, interesi građana su i sa oporbe. I svaki puta u javnom nastupu ja jasno naglasim, više je građana koji su dali glas oporbi nego onih koji su dali glas vladajućima. Trenutak je da kažemo da smo danas onemogućeni raditi svoj posao u Hrvatskom saboru. Ovo nije prvi puta da se ne solidarizirate s ostatkom oporbe, jer je to bio nekog pakta o nenapadanju sa HDZ-om. Ne mogu reći da se ne solidariziramo. Da se mi nismo solidarizirali, mi ne bi danas bili u Saboru. Prošle godine mi smo održali vrlo oštar govor na predsjednika Hrvatske vlade. To smo bili spremni učiniti danas. Nadam se da ćemo to imati priliku učiniti danas. Čućete i naše povrede poslovnika, čućete i naše stanke. Ako pratite naš rad, onda ćete čuti da smo vrlo argumentirani i da je naša oštrica prema HDZ-u jako jaka. Ali ne želimo ni na koji način biti manipulirani niti od strane jednih, niti od strane drugih. U parlamentu moramo biti glasni, moramo stajati iza svojih politika i iza svojih stavova. To je jedini put da našim građanima pokažemo da politika ima jedno i drugo lice. Ne želimo svi biti jednaki. Znači, mislite da je oporba pogriješila? Ja nisam rekla da je oporba pogriješila. Ja sam rekla da ono što je oporba danas učinila je legitimno pravo oporbe da negoduje, da bude iskaže svoj bunt prema predsjedavajućem koji je prekršio poslovnik i koji je on onemogućio govor. Mi smo to pokušali na drugi način. Mi ćemo to učiniti nakon stanke. To nije naš stil.